Čuva čapinu
U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Otče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Amen. Ženske su bile glasnije od vas, muški. Da vidimo. Zdravo! Mario, blagosti puna! Gospodi s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagosloven plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Sad su muški bili glasni. Ja sam bio glasni. Hajde, čujemo sad i ženske. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bija se na početku, tako i sada i vajem na vijeke vijekova. Lijepo pozdravljam sve gledatelje. Kao uvijek smo ovo emisiju počeli sa molitvom Krunice, Svetom Miso, a sada smo došli u grad Čapljinu u Bosni i Hercegovini. Drago mi je da sa nama Pramile Vlašić, hvala Isus i Marija. Navijek je bio hvaljen Isus i Marija. Lijep pozdrav i dobrodošli. Hvala lijepo. Hvala na prijemu. Gvardijane, možete bi vas zamolili da se našim gledateljima kratko predstavite. Možete kažete gdje sam ja danas vaš gost, ali više o detaljima ćemo toku te emisije koja će vjerojatno biti i lijepa. Pa evo, nalazimo se u Čapljini, rekli bismo u srcu Hercegovine. Cijela je Hercegovina jedna blagoslovljena zemlja sa dugom povješću svojom, dugom prošlošću. Ali Čapljina je jedno pitomo mjesto na razmeđu putova od Dalmacije prema Bosni, od istoka prema zapadu. Čapljina je grad na četiri rijeke, vrlo simpatičan grad, pitomo podneblje. I ja bih rekao da su pitomi ljudi koji u njemu žive, a evo mi imamo tu sreću da smo također dio te ljepote i dio te toga dobra koje se u Čapljini već događa od Božjeg davanja, jer ovaj prirodni ambijent i klima i sve to skupa oblikuje pomalo ljude, a i mi pokušamo pratiti već stoljećima ovdje duhovno djelovati, radosnu vijest navještati, živjeti mir i dobro, kao što i jest naša fratarska, franjevačka karizma. Dakle, Čapljina je jedan gradić od 700-800 tisuća stanovnika sa okolicom, znači cijela općina Čapljina, negdje oko 25-27 tisuća stanovnika. Kažem, neodređeni su brojevi, jer uvijek netko nanovo dolazi u Čapljinu jer je tako pitom, lijep, ljudi koji prolaze kroz Čapljinu ostanu pomalo oduševljeni, zadivljeni i žele tu naći svoj smiraj, svoje mjesto življenja. Tako da imamo i u ovom vremenu Čapljina se gradi, proširuje, izgrađuje i ljudi rado dolaze tu živjeti. A i blizina Međugorja utječe svakako na to da ljudi osjećaju taj jedan mir koji se iz Međugorja širi i evo, Čapljina je, možemo reći, jedna posebno ispostava Međugorja jer je i povijesno bila vezana s Međugorjem i Međugorje s Čapljinom. Bili su jedna župa u povijesti, dakle iz jednog središta, a i mnogi frati koji su ovdje djelovali bili su iz Međugorja također i ostavili su lijep pečat, dali su lijep pečat Međugorju. Jedan od njih je Fraslavko Barbarić koji je ovdje 5-6 godina djelovao kao mladi fratar, zatim Fratomislav Vlašić koji je bio u prvim danima, prvim godinama je župnik u Međugorju, bio je župnik i ovdje, vrlo angažiran je bio oko Međugorja, fra Stanko Vasiji koji je skladao međugorsku himnu, došli su ti majko draga i tako. Jednostavno, Međugorje i Čapljina su kao dva ključna
ste lijepo kazali, ali ko ti izgleda crkve i crkve su si podobne. Pa da, i mnogi kada dođu u Čapinu kažu, a gledaj, crkva je kao u Međugorju. U biti, mogli bismo reći, Međugorska je kao Čapinska, jer ipak je Čapinska crkva starija od Međugorske. Čapinska crkva je izgrađena pred početak Drugog svjetskog rata, pred samim početak Drugog svjetskog rata, ona je opuštena, da se tako kažem, blagoslovljena i započete su mise, u njoj slaviti svečano, a Međugorska je ipak neki 20 godina nakon toga izgrađena. Tako da Međugorska sliči Čapinskoj crkvi. Moram vas pitati kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje? Pa Bog poziva svakoga. Ono što Isus kaže, mnogi su zvani, malo ih je odazvanih, Sveto pismo nas upravo to uči, Bog je taj koji poziva. Kako? Jednostavno, Božji poziv je jedna tajna, ja bih tako rekao, i jedan zahtjev, jer Bog kad poziva uvijek ima neki plan s čovjekom. Koji je to plan? Mi do kraja nikada ne možemo ovdje znati. I ja i dan danas postavljam sebi pitanje što sve Bog hoće od mene, kao što je i Sveti Franjo postavlja pitanje, Gospodine, što hoćeš da učinim? Evo, u tom trenutku činim to, ali što još hoćeš od mene da učinim? I tako. Kao što je i Gospod, susrećući se sa anđelom, rekla kako će to biti. Svaki poziv ostavlja niz nepoznanica i pitanja, ali ostavlja ono jednu radost i mir u duši, u srcu. Tako da, evo, što se tiče onoga što proživljavam i doživljavam, mogu reći da me ovaj poziv čini uistinu sretnim i ispunjenim. Da nisam dovoljno, ne znam šta bi bio. Bio bi nešto šta bi bio, ne znam ja, ali ovo je uistinu ono što me ispunjava. Lijepo, lijepo. Sada bih vas zamolio da možda našim gledateljima kažete, vi se vjerovatno sjećate i prvih dana gospodnih ukazivanja. Pa da, evo, ja sam rođen, mogu reći, slobodno u blizini Međugorja, ako se to može tako kazati, 50 km od Međugorja, prema granici Republike Hrvatske, dakle mjesto Sovići kod Gruda, blizu Imotskoga. Već se prvi dan, drugi dan praktično čulo za neka događanja u Međugorju, nitko od nas nije ni znao gdje je Međugorje. I rekao se, Gospod se ukazala djeci. Ja se sjećam tada, imao sam 15 godina, tamo sam završio osnovnu školu i planirao sam ići u fratre, već sam osjećao duhovni poziv. Dakle, nije on isključivo vezan ni najmanje uz Međugorje, jer odluka je već nekako bila donešena, ali je u nama nekako zatreperilo tada, zaigralo srce tada, rekao bih, kad smo čuli, Gospod se ukazala u Međugorju. I željeli smo otići, nije bilo ni prijevoza, nitko ne zna ni gdje, ni šta, ni kako. I tako, poneke su žene već krenule, kao što i u evanđeljima imamo prve žene, krenuše prema Isusovu grobu vidjeti što se tamo dogodilo i susrele su što su susrele. Tako su i neke žene iz našega sela pošle u Međugorje pješke, računajući to je tu negdje i ne znajući gdje je. I hodale i uspjele su doći i kad su se vratile, pripovijedale su, evo ide se uzbrdo, djeca kažu vide Gospu, sve je nekako mistično u tom trenutku izgledalo i pokojni, sada već pokojni otac, jednog je taksistu ovdje, čovjeka koji je taksirao, zamolio, hajde, povezi našu obitelj, platio me koliko već trebalo, jeli? I čovjek nas je odvezao i to je bio naš prvi, moj osobno prvi odlazak u Međugorje, negdje 7 dana nakon početka ukazanja. I išli smo na brdo ukazanja, bilo je to stvarno brdo kao što su i sva Hercegovačka brda, Drača i sve to. Međutim, osjećala se neka radost, neki mir, nešto posebno, ja bih tako rekao. Ljudi su dolazili sa svih strana, moli se.
Pogotovo kada imamo u vidu da je to neko vrijeme i komunizma i zabrana i protivljenja vjeri i sumnjičenja i politički nezahvalno i vjerski i neugodno, još više smo osjećali kako je Bog tu s nama, kako Gospa dolazi tu s nekom posebnom ulogom, s posebnom nakanom. Ono što sam prvi put doživio kada sam išao u Međugorje, to svaki put doživim kada odem u Međugorje ili kada prolazim danas kroz Međugorje autom, putom, obvezama i tako dalje, to je jedna blagost u srcu, jedan mir, jedan smiraj koji tu doživljavam i kroz Međugorje prolazeći samo osjećam. I dan danas kada odem, koliko mi obveze dopuštaju i druge neke okolnosti, odem jednostavno tiho, bilo na ovo brdo, bilo na ono brdo, bilo na Križevac, bilo na brdo ukazana, bilo kod crkve, u crkvu ili kod kipa Isusova i tako dalje, i čovjek osjeća jedan mir. Ma gdje god čovjek se moli, ja bih rekao, osjeća mir, ali nekako tu posebno. To je poseban Boži blagoslov. O tolikim godinama što pratimo ovo emisiju potpuno ti Međugorje, uvijek kad gledaš ljude, gužva, nema policajaca, sve ide lagano, smireno, kao danas Gospa vodi. Koji su plodovi Međugorja vi kao svećenik vidite? Pa plodovi su Međugorja veliki. Mi ne možemo do kraja sagledati, ja bih tako rekao, od osobnih obraćenja, osobnih iskustava duhovnih koje su mnoge osobe proživjele. Međugorje je u mnogima pokrenulo i molitvu i osjećaj za Boga, osjećaj za bližnjega. U mnogima je pokrenulo post, klanjanje Isu Presvetom sakramentu, kaže, ispovjedi, jednostavno duhovni život. Ja neću reći, naša obitelj je isto tako molila i prije, ali od tada molili smo i više. Molili smo još žarče i kao obitelj, i post, i molitva u obitelji, recimo. Sve su to stvari koje, i znali smo uvijek, ako ima i neki poteškoća život, išlo se i prije, kod častva se Gospi i usi, na široki brijeg. Dakle, nismo mi počeli vjerovati s Međugorja, ali je Međugorje oplemenilo i ojačalo, snažilo još našu vjeru. Kod mnogih je možda pokrenulo iznova ono što je zamrlo ili nije nikako postalo, pa se rodila klica vjere, ljubavi za Boga. Eto, to je ono što ja Međugorje smatram, kaže neko čudo, hoće li Gospa ostaviti neki znak. Pa Međugorje je znak za sebe. I puno tih malih znakova jesu također, ako će čovjek gledati, veliki znakovi. Evo, sami ste spomenuli da ljudi dolaze tolike u Međugorje, guže su, a niko nikomu ne smeta, nema ni policije, nema ni ovoga, ni onoga da ureduje, a sve funkcionira, sve ide, sve tako lagano teče i gubi se neka nervoza i napetost koja bi inače postojala. Vidimo u gradovima svakom bibiće, nervozni smo, čim malo zastoja na cesti, odmah smo spremni reagirati. U Međugorju to promatramo sasvim, doživljavamo sasvim drugačije. Kažem, to su samo neke pojave, ali ono što je uistinu duhovno Međugorje, duhovni podor Međugorje su vidljivi na svakom koraku. I molitva obiteljska i osobna još više, i vidimo promjene i u župama, kod časnici koji su dolazili u Međugorje pa se vraćaju u svoja mjesta, su angažiraniji, oduševljeniji, zauzetiji, kasnije postaju. Jednostavno, to je po cijelom svijetu. Ja sam susretao i po svijetu dok sam hodio i u Americi tolike centre, tolike ljude koji su oduševljeni, njihova vjera je postala oduševljena. Neću reći da nisu vjerovani, ali sada oduševljena vjeruju, ono, zanos imaju. To je ono što je potrebno, imati vjernika koji je, neću već u transu, jednom u zanosu, da je on sretan zbog toga što vjeruje. Ne da mu je to teret, moramo, nego da je sretan zbog toga što je Boži i što može učiniti nešto dobro i za Boga, i za drugoga, i za sebe, da ga to ispunja. Da je nakon toga
jednostavno radosniji. Eto, to se meni čini posebno jedan plod, onaj tihi plod, lijepi plod Međugorja, kao što je i Isusovo snuće, i kao što je i sve drugo duhovno kad se događa, nije to nešto pompozno, ali ono donosi onu radost. I ta radost i sreća se vidi kroz svih vaših braća, Franjevca, Hercegovine. Pa mislim da je radost temeljna kršćanska odlika i trebalo biti svugdje prisutna, kao svakoga. Smrknuta lica mogu često govoriti o nečemu drugom, ne samo nedostatku radosti, pa sve je u Božim rukama. I mi smo u Božim rukama i Bog upravlja svime. Ono što kaže Sveto pismo, prepusti Gospodinu putove svoje i On će sve voditi. Pa ne možemo mi svojom brigom dodati ništa, ni svom životu, ni tuđem životu, ali dobro, ja ne kažem ne treba se brinuti. Međutim, ne treba u toj brizi izgoriti. Jer to izgaranje u brizi treba uroditi radošću, ne nekakvom drugim osjećajima. Ne treba glumiti radost, ne daj Bože. Jer to je, Isus nije tražio glumce, nego one koji će propovijedati i živjeti radosnu vijest. I poziv svih osoba koje su za njim krenule, svih duhovnih pogotovo na to svraća pozornost, ali jesu li oni laici ili su klerici, sasvim svejedno, ili redovnici, neredovnici, jednostavno živiti radost. Radost koja dolazi od Boga. Radost koja izma svoj izvor u Bogu. I Međugorje upravo nas vraća na taj izvor radosti i kako je lijepo kad čovjek osjeti tu radost. Bilo u Međugorju, a onda je nosi dalje sa sobom. To ste zove pokazali. Nikuda neću ići bez nje, nikuda neću ići bez nje. Klanjamo se tebi, presveti Gospodine Isuse Hriste, ovdje i u svim crkvama tvojim koje su po cijelome svijetu. Blagoslivljamo te, jer si poslom svetom križu svijet otkupio. Tko je sveti Franjo? Ha, Franjo. Mislim da je to jedan, ono što se kaže Alter Christus, drugi Krist, jednostavno. Ja znam da svi redovi imaju svoga utemeljitelja i ponosni su s razloga svoga utemeljitelja. Međutim, Franjo je par excellence, ja bih tako rekao, ono, liga prvaka. Franjo je čudo Božje u svijetu i Bog je po svetom Franji. I ono vrijeme i za naše vrijeme čini velika djela. Franjo je jednostavno čovjek koji je sebe potpuno predao Bogu i želio je biti potpuno sličan Kristu u svemu, doslovce u svemu, i bio je nagrađen tim milostima i stigmate koje je primio na svoje tijelo i jednostavno je htio biti potpuno kao Krist i Krist ga je učinio što sličnim sebe. Ne mogu biti dva Krista, razumljivo, jedan je i Bogu hvala. Ali ono što je Sveti Franjo činio i čini danas, za mene je Sveti Franjo življeno evanđelje, ostvarenje onoga što je Isus propovijedao i ono što je Isus živio i ono što od nas traži. I u njemu, u Svetom Franju, nalazim u istinu da je moguće živjeti evanđelje. Da to nije samo ideal, nego da je to i put. Da je moguće živjeti. U kojoj mjeri? Ne ovisi samo ni o nama, Božja milost čini sve, ali moguće je i da je lijepo biti Kristo, i da je lijepo slijediti Krista. Da je to nešto najljepše. Zato kada Sveti Franjo uzima tri zavjeta, siromaštvo, poslušnost, čistoća, jednostavno želi potpuno
u svakom pogledu biti Kristov. To je nešto što čovjeka čini sretnim. Evo, ja bih rekao, Franjo je ostvaren čovjek i pokušajmo biti Franjo, kao Franjo ostvaren ljudi. Pogledaj, da tako bilo. Sada bih vas zamolio da vam predstavite vaš miran samostan u Čapljini. Evo, ovdje smo u Čapljini, crkva Svetog Franje Asiškog, rezidencija, samostan, naša fratarska kuća, već koliko i crkva stara, toliko i ona ovdje u Čapljini, međutim, znači nekih od 1940. pa na ovamo. Ali ne možemo govoriti o samostanu ovomu, a da ne spomenemo samostan koji je bio prije ovoga također u Čapljini. Znači, frati su ovdje već na području Čapljine od Dolje Neretve već u 13. stoljeću. Od vremena Svetog Franje, malo nakon smrti Svetog Franje, a onda u 14. stoljeću imamo dokumentirano u Dubrovačkoj arhivima već Franjevački samostan novi koji je na području Čapljine. Ne mislimo današnji grad Čapljina kao ovako, jer on je tek novije datuma grad, jer je ovo područje plivalo, bilo je kao bara, rijeke su razlijevale, ali je naselja, i Čapljina naselja i okolo naselja tu bilo i dosta razvijeno. Tako da u 14. stoljeću već imamo fratre ovdje koji je organiziran, znači djelili tada su prisutni, od 14. stoljeća organizirano. Taj samostan je srušen, kao što su bile i crkve neke Franjevačke i crkva Svetog Ante, koje su porušene, znamo za vrijeme Turaka, kada je progon vjere bio i 500 godina u takvim okolnostima živjeti, preživjeti, ali evo, frati su sa svojim narodom ostali, vjeru sačuvali i u zgodnu i u nezgodnu vremenu. I ono što imamo danas, znači crkva i samostan ovdje, Svetog Franje u Čapljini, rezidencija, jest plod na tom stavu koji je 7-8 skoro stoljeća ovdje prisutno, Franjevačka prisutnost. I mi smo danas sretni da možemo tu Franjevačku prisutnost, Franjevačku karizmu, živjeti u ovom vremenu i na ovom prostoru. Čapljina iz zraka, slikana 2000. godine. Ovaj most je bio srušen, znači još nije tada bio obnovljen. I što drugo još nije bilo izgrađeno? U spomen na 400 ubijenih Hrvata, katolika iz Župe Čapljine u Drugom svjetskom ratu i 107 njih poginulih u Domovinskom ratu sada u minulom, a ovdje na mjestu gdje stojimo jest masovna grobnica u koju je ubačeno 117 Čapljinaca. Među njima je i čapljinski župnik fratetar i sestra Regina, ali i čapljinski hođa koji je tada ovdje bio i drugi Čapljinci koji su ovdje živjeli. Znači, na ovom mjestu, i o tom se nije smjelo govoriti cijelo ovo vrijeme komunizma, da bi se tek 90. godine, 91. godine o tom počelo potiho i glasno govoriti. I zahvalni Čapljinci su podigli spomen obilježje njima, a spomen obilježje je u liku rana Svetog Franje, stigmate Franjo ranjeni, Čapljina ranjena, frati ranjeni, narod ranjeni. Kao što je Krist imao svoje rane, evo, Franjo je imao svoje rane, Čapljina ima svoje rane. Te rane su naše rane, s njima smo i ono što jesmo, one su naš identitet. Od 17. znači od kada je župa utemeljena, pa do danas, što sam spominjao, fra Slavko Barbarić, fra Jozo Vasije, fra Tomislav Vlašić, fra Vasilj Stanko. Znači, to su sve ali na neki način. Ajmo, sve do nas. Molim će nam da stavite vašu župu pastoralni rat, imate i upravljati dvije ili tri crkve. Da.
Župa Sveto Franje, ovakva kakva danas jest, utemeljena je 1918. Znači, završetak Prvog svjetskog rata. A prije toga bila je župa Gabela, pa se ovaj dio nekako administrativno odvojio zasebno. I prije toga župa Brotnjo, pod kojoj je i Međugorje i cijeli jedan veliki dio Hercegovine, sve do mora, bila je jedna župa, jedna jedinica, znači govorimo od stoljeća i pol unatrag. Župa Svetog Franje u Čapljini relativno je mlada župa, mi se spremamo za proslavu 100 godina ove župe, ali znamo da imamo svoju dugu povijest, na koju smo također ponosni, jer niti je sve počelo s nama, niti će sve završiti s nama. I tri su crkve u kojima govore se mise svake nedjelje, znači u dva mjesta koja isto tako pripadaju župi Čapljina, to su Trebižat, gdje je crkva od 1903. godine, Dretelj, gdje je crkva od 1910. godine, u Dretelj je crkva Svete obitelji, a u Trebižati je crkva Gospe Vaznesenja na nebo i gdje je uspostavljeno bilo Marijansko svetište, Gospino svetište, evo za cijeli ovaj prostor i Humac i dolina Neretve i cijela ova jedna, jedan širi kraj i Međugorje je jasno s tim povezano. Danas naša župa broji oko 2500 obitelji, negdje oko 8000 vjernika, kažem, stanje se uvijek mijenja svakodnevno i živi jednim dosta, dosta bogatim duhovnim životom i duhovnim aktivnostima, događanjima, uzona redovita, znači nedjeljne, blagdanske, svetkovine, svete mise, imamo svaki dan ovdje svetu misu, pa devetnice, u raznim prigodama, evo i Božansko milosrđe, sad smo imali devetnicu, pa će svetom Anti, devetnica, 13. utorka svetom Anti, središnji događaj svakako proslava svetog Franja Asiškog, kada uz vjerski imamo i bogat kulturno-zabavni program koji traje 40 dana, Dan Svetog Franje, jedna su manifestacija. Uz Veliku Gospu Trebižatu, oni organiziraju Trebižačko ljeto, u Dretelju, Zvona Dretelja, ovdje Grabovine, Sveti Leopold se slavi Bogdan Mandić, isto naš frata Kapucin, koji je svetec svjetskog glasa, rekli smo tako. I u svakom mjestu postoje organiziran i vjerski i kulturni život. Svako mjesto ima i svoje kulturno društvo i sa svojim aktivnostima. I tako da su župljani uistinu dobro, dobro angažirani. Nalazimo se uz spomenik, spomen obilježje naše sestre, časne sestre Regine Milas, koja je ovdje djelovala kao časna sestra u Čapljini u vrijeme Drugog svjetskog rata. Radila je kao učiteljica tu u ženskoj školi, djevojačkoj školi, poučavajući djevojčice i pismenosti i zanatima i pjevanju i sviranju. I ubijena je 1945. godine 2. veljače, 2. februara na blagdan Kalandore, svješnjice, ni kriva ni dužna u 30. godini života, samo zato što je bila vjerna Kristu, bila vjerna Bogu. Od nje je oficir koji je osudio na smrt, koji će strijeljati, tražio je da skine sa sebe svoju redovničku robu i da obuče civilnu i neće biti ništa. Ona je rekla, ne, ja ako skinem ovo sa sebe, ja sam izdala Krista, ja prestajem biti ja. Ova roba jest moj identitet, jest ono što ja jesam. Ja sam Kristova, ja sam časna sestra i po cijenu toga spremna sam na sve. I svoj život je završila mučenički, ali je ostala svjedok vjere, prisutna u svijesti Čapljine, mnogih kojima je predavala ovdje, koje je učila kao časna sestra i zahvalnosti prema njoj. Ovo je poprsje ovdje podignuto, ne poprsje nego kip sestre Gijeni, rad našega Stjepana Sikirice, hrvatskog kipara. Nalazimo se u crkvi Svetoga Franje Asiškoga u Čapljini. Crkvi koja je svojevrsna mučenica i simbol mučeništva i Čapljine
ali možemo reći i nas fratara u Hercegovini, jer smo uvijek dijelili sudbinu naroda, pa i danas je dijelimo. Crkvi koja, premda ranjavana, i dalje ponosno stoji, koja je raširila svoje ruke, koja je svoja dva zvonika uzdignula kao sklopljene ruke prema nebu. Ovdje izvana vidimo da je dosta slična crkvi Svetog Jakova u Međugorju, jasno i iznutra. Crkva Svetog Franje u Čapljini započeta je gradnjom 1937. dovršena 1941. pred sami početak Drugog svjetskog rata. Kad kažem dovršena, to znači nije sve bilo gotovo, ali slavile su se svete mise, ona je bila otvorena za misna slavlja i za vjerski duhovni život. Ovdje s moje desne strane nalazi se jedna prekrasna slika ulje na platnu od našeg autora Švaljeka sa svojim suradnicima koji je oslikao, prikazuje svječnicu, Isovo prikazanje u hramu, i ona je ujedno majka Hrvatica, Hercegovka, jer za Čapljinu cvjetnica, odnosno kalandora, svješnica 1945. godine bila je i ostala dan poseban. Tada su u ovoj crkvi Svetoga Franje ubijen župnik Frapeta Sesar i uz crkvu sestra Regina, ali i mnogi drugi Čapljinci i mnogi naši župljani. Mi svake godine obilježavamo dane sjećanja na ovaj događaj i na one koji su stradali. Za njih se molimo i za sve žrtve. I one koji su zločinili i one kojima je zločinjeno. S lijeve strane oltara ovdje nalazi se mozaik rad Anđelka Mikulića, inače našega umjetnika iz Hercegovine. Mozaik je zamišljen kao mozaik čapljinskih mučenika i u spomen, u čast čapljinskim mučenicima. Sveti Franjo i šest naših franjevačkih mučenica, mučenika, odnosno pet mučenika i jedna mučenica. Sestra Regina, koja je ovdje djelovala u Čapljini, tada je bilo 30 godina kada je ubijena kao časna sestra ovdje u Čapljini. Neki su joj govorili, sestro bježite, ona je rekla, nikom zla nisam činila, nema ja od koga bježati ni kuda bježati, međutim, evo, svoj život je mučenički dovršila ovdje. Zatim, fra Petar Sesar, koji je bio župnik ovdje, on podupire crkvu Svetog Franje, a fra Andrija Jelčić, koji je graditelj crkve Svetoga Franje ovdje u Čapljini, našeg samostana, ubijen je 45. kao širokobriješki gvardijan, negdje na nepoznatom mjestu, odveden iz samostana na putu prema Splitu, dakle 8. veljače 45. godine. Zatim, fratar koji je u Mostaru sa drugim fratima bačen u hladnu Neretvu i mučenički svoj život završio, fra Rafa Prusina, dugogodišnji župnik u župi Gabela. Njih četvero je iz Drugog svjetskog rata, a fratar koji drži malu kapelicu u sredini, fra Ante Čutura, živio je u 19. stoljeću i svoj život je završio 1848. godine, u 41. godini života. Bio je župnik ovdje u Gabeli, pravio je u groblju jednu malu kapelicu gdje bi se misa govorila za Čapljinu. Optužen je od ondašnjih Turaka, muslimana, turskoj vlasti, da je napravio veliku crkvu i završio u zatvoru gdje je bio mučen, mlačen i pušten iz zatvora, uskoro je i umro nakon toga iste godine. I fra Lovro Milanović, koji je isto tako od ruke jednoga Turčina u Bosni ubijen, a rodom je Čapljinac. Tako da ovaj mozaik uistinu obuhvaća naše čapljinske mučenike koji su svjedoci vjere,
hoće li službeno itko proglasiti ikada svetima na čašći oltara, međutim, oni su svoju svetost već ostvarili i postigli. Oko crkve se nalaze i drugi pokazatelji o našim mučenicima i groblja, grobnica gdje je toliki broj Čapljinaca ubačen u masovnu grobnicu. Nalazimo se u Dretelju, dio župe Svetog Franje Čapljina, u crkvi Svete obitelji koja je podignuta i izgrađena 1910. godine, kada još u Čapljini nije utemeljena župa, kada još nije ni sagrađena crkva u Čapljini. Riječ je o jednom starom čapljinskom naselju u kojem je još iz predturskog vremena sačuvana kapelica u groblju. Znači, to je vrijeme negdje 14. 15. stoljeće kada imamo već ovdje tragove života, no ti tragovi su i prije toga jer imamo stečke u groblju, znači čak 11. stoljeće Dretelj se spominje među najranijim naseljima u čapljinskom području. Svete obitelji darovao je crkvi u Dretelju Franjo Čuturić, hrvatski župnik u Njujorku, koji je bio prvi župnik ovdje u Čapljini, ali nakon službe ovdje otišao je službovati u Americi. Opet jedna mala zanimljivost koja povezuje Hrvate i Slovence. Mi uvijek nađemo ono što ih razdvaja, ali nešto što ih povezuje, posebno evo, u Americi, bilo je da su fratri hercegovački, hrvatski, fratri jednako radili sa vjernicima Slovencima kao i sa Hrvatima i obrnuto, fratri Slovenci i svećenici Slovenci u Americi radili su jednako na župama i sa Slovencima i sa Hrvatima. Jednostavno, nisu samo dobri susjedi bili nego više od toga. Znači, valjda u daljini se ljudi još više nekako zbliže, a sveta obitelja pokazuje, svi smo mi jedna obitelj, budimo i svi. Nalazimo se u Trebižatu, jednom od naselja župe Svetog Franje Čapljina. Pred crkvom smo Gospina uznesenja na nebo, koja je izgrađena 1903. godine. Zvonik je podignut 1936. godine. Dakle, zalaganje mještana i njihovih fratara, ova crkva podignuta je na čast Gospi, kao svetište Gospino, okupljalište ne samo Trebižata, nego i Čapljine i sve do Ljubuškoga i Međugorja, znači komplet ovaj jedan dio je gravitirao prije 150 i nešto godina ovdje. Okupljali su se oko majke, da oko koga drugoga. Trebižat, naselje dosta mlado, mada imamo i staro groblje, ali ovako naselje kao što je u današnjem smislu, dosta mlado, međutim vrlo organizirano, vrlo ponosno, imaju svoju školu, imaju i svoje kulturno-umjetničko društvo, svoju glazbu koja 90 godina je limena glazba, stara rijetkost na ovim našim prostorima, nešto tako susresti. Jednostavno, mjesto, možemo reći, 100% hrvatsko, 100% katoličko, 100% franjevačko. Evo, osjećamo se ovdje uistinu svoji na svome i svoji sa svojim. Misa ispovjedi bude svijeta uistinu puno. Na vanjskom oltaru ovdje koji je podignut, tu bude misa i tako, to je jednostavno. Pa Gospina uznesenje na nebo u Trebižatu. Jedan lijep i ugodni prostor i u crkvi i oko crkve, molitveni prostor, svake nedjelje ovdje imamo svetu misu, slavimo s pukom Božijim, oni imaju ovdje i svoj zbor i klapu, mušku, dvije ženske klape, tako vrlo raspjevano jedno mjesto
i kada je sveta misa uistinu bude jedan poseban doživljaj. Osim nedjelja i blagdana, mi ovdje imamo i pobožnosti prve subote u mjesecu, dretelju prvi petak u mjesecu, kada se mnogi ispovijedaju, pričešćuju, održavaju pobožnosti prvih subota. Također kroz mjesec svibanj i kroz mjesec listopad ovdje se redovito okuplja na molitvu, molitvena zajednica sa pobožnostima, moljenje krunice. I evo, jedan ustaljeni ritam. Frater dolazi u školu imati vjeronauku s djecom, a ostali koji su viši razred dolaze u čaplinu, imaju vjeronauku ondje. Budu i vjenčanja ovdje, krštenja, sve po potrebi vjernika. Tako da oni uistinu svojski dušom, srcem brinu ovom prostoru. Moram spomenuti ovdje jednu osobu koja je cijeli svoj, možemo reći, život provela služeći ovdje u crkvi. Umrla je prije par mjeseci, jedna Mara Sušac, koja je praktično inventar bila ovdje naše crkve. Svoj život je poput starice pročice Ane posvetila služeći gospodinu u hramu njegovu, uređujući gospodinu crkvu. Neka je Bog uzvrati u nebu, ali svima onima koji su ovu crkvu gradili, podizali, jedan lijepi gospin kip koji je po ocjenama restauratora uistinu ljepota i vrijednost kao i umjetničkom značenju, majka gospa okružena anđelima. Isto slike su ovdje radovi našeg umjetnika Anđelka Matića, mještanina gospa koja bdije nad Trebižatom, i ovdje naš umjetnik također Drago Škipina, Pijeta urađena. Imamo u samo svetištu ovamo sliku veliku ulje na platnu, usudio bi se reći možda i najveća u Hercegovini, Uskrsni Krist Rudija Labaša iz Zagreba. I ovdje mi traje na prozorima, rad su završne godine, diplomski rad studenata Akademije likovne umjetnosti sa Širokog Brijega, ovo je bio njihovi diplomski rad, ugradili su se prigodom 100. obljetnice proslave crkve u Trebižatu, oni su svoje radove ugradili u taj veliki jubilej. Hodočasnici koji dolaze u Međugorje se radovi i vas posjetio ovdje u Čapljini, koliko je odavljeno su Čapljina od Međugorje, pa koliko je utjecaj Međugorja na ukazivanje Međugorja se osjete kod vas u župi Čapljina? Da. Čapljina je nekih 15 km udaljenosti od Međugorja. Evo, mi smo na Veliki petak, 13. put zaredom ove godine, hodočastili iz naše crkve noseći veliki zaredni križ na križevac. Za neke 3 sata, 3,5 sata hoda, znači dođe se lagana hoda, nije ona prostorno udaljena. Još je ova distanca zračne linije kudi kamo manja, ali povezanost Čapljine i Međugorja je velika. Uistinu velika, ja bih rekao da smo mi pupčanom vrcom povezani, onom duhovnom pupčanom vrcom povezani u svakom pogledu. I kod početka samih ukazanja u Međugorju iz Čapljine je redovito hodočastilo se pješke u to vrijeme. Svake nedjelje bi se organizirano išlo u Međugorje. Ovdje je tada bio župnik Fratomislav Vlašić, koji je isto nakon toga bio i u Međugorju župnik, koji je bio uistinu podnešen međugorskim događanjima i oduševljen svim tim, a imao podio i ovdje molitvenu skupinu koja je isto tako bila vrlo aktivna. I dan danas se ta povezanost Međugorje i Čapljine osjeti u hodočašćima. Naši vjernici svako malo idu u Međugorje i neorganizirano, organizirano, blizu je, sjedne se u auto, ode se na misu, ode se na ispovije, zavjete svoje obavljati. Mnoge su rodbinske, prijateljske, kumovske veze, pa danas i poslovne.
Nekada, prije dok je Čapljina bila industrijski dosta jaka, mnogi su iz Međugorja dolazili ovamo i živjeti i raditi, i nastanili se ovdje u Čapljini. Danas Međugorje je u tom ekonomskom smislu isto tako jačalo, pa mnogi iz Čapljine, recimo sigurno preko 500 do 1000 Čapljinaca svaki dan putuje prema Međugorju raditi. Tako da, i u tom smislu, mnogi ovdje izrađuju neke suvenire, krunice i križove za Međugorje. Ali uz ovaj materijalni, ovaj duhovni je kudikamo jači, intenzivniji taj odnos. Međugorje pozitivno, vrlo pozitivno djeluje na duhovnu sliku kod naših vjernika, to se vidi. Mnogi poste i u kruhu i u vodi, moli se krunica i u obiteljima i pojedinačno. Radio postaja Mir Međugorje posebno za naše bolesnike, stare i nemoćne koji su u svojim domovima, koji dan, noć su uz Radio Međugorje i mole i prate sve emisije i žive s Međugorjem praktično. Tako da, plodovi su Međugorje veliki, a duhovna povezanost Čapljine i Međugorje je vrlo, vrlo velika. Lijepo, lijepo. Vjerovatno treba i napomenuti Slavka Barbarića. Da, fra Slavko Barbarić je svakako jedna posebna osoba. U Čapljini je djelovao kao mladi svećenik prije događanja u Međugorju i ostavio je vrlo snažan utjecaj, pogotovo što je on i postdiplomski studij imao svoj, ali je ovdje u to vrijeme aktivnosti s mladima mnoge započimao i duhovne, i kulturne, i športske, i intelektualne, tako da je bio vrlo, vrlo omiljen, prihvaćen, obljubljen kod svoje jednostavnošću koju je uvijek postojao, koju je uvijek posjedovao. I često bi znao organizirati odlaske mladih, Haus der Stille u Austriji, negdje u kuću duhovnosti, pa s njima seminare. I tako on je bio na taj način u to vrijeme dosta angažiran, što nisu baš vlasti gledale onodobne blagonaklono, ni crkvene, ni ove političke, razumljivo. Fraslavko je ostavio velik trag, fra Jozo Vasil isto koji je iz Međugorja, skupa su jedno vrijeme djelovali tu, fra Stanko Vasil, kažem, cijela jedna plejada njih koji su također međugorski brend, da se tako da je prepoznatljivi kada se govori o Međugorju. Nam možete nešto kazati u Čapljini na festu, ja se moram naši gledatelj izviniti, baš ne želim naši gledatelj, sam danas ja s vaš gost, ali zbog tehničkih mogućnosti nisam mogao da prije dolazim kod vas, pa da zamolim da nešto više kažete o tem festivalu, gdje se zbiva, ko nas skupa i pa evo, Čapljina Fest je plod rada s mladima, naša je Franjoša rada s mladima, ta karizma je uvijek bila prisutna, pogotovo kroz Franu, Franjevašku mladež. I ove godine će biti 14. godine Čapljina Fest, znači 2001. godine, na početku tisućljeća, želili smo dati jedan svoj obol, jedan svoj doprinos kršćanskoj duhovnosti, kršćanskoj glazbi. Pogotovo što u nas u Hercegovini takav jedan festival, nažalost, nije postojao i Čapljina Fest je prvi festival duhovne glazbe u Hercegovini, a drugi festival duhovne glazbe u cijeloj Bosni i Hercegovini. Mi smo to počeli skromno i evo, iz godine u godinu festival raste, već smo imali dajmo prednost našim, ajmo reći, neafirmiranim domaćim amaterima, autorima, da oni sami pišu tekstove duhovne glazbe, jer sami ponešto sviraju, da skladaju, da pjevaju. Znači, motiv je ne natjecateljski, nego pjesmo hvalimo Boga, pjevamo pjesme da slavimo Boga. To je naša molitva u biti, cilj je da mi nismo išli ni u produkciju neku, dakle, da sad moram izdati CD, masaž zvuka ili da to mora biti, nemam sredstva, iskreno govoreći, za nešto tako napraviti, ali
želimo svake godine novim pjesmama, pa i novim autorima i novim izvođačima obogatiti našu duhovnu scenu, jer te pjesme mi kasnije dio njih pjevamo i po svetom misom, koje su uporabljive za svetu misu. I mladi vole jednostavno u tomu sudjelovati. Do sada smo preko 250 pjesama, 250 mladih koji su u tomu nastupali. To je cijela jedna velika obitelj, naše druženje međusobno, kažem, sve to činimo na slavu Bogu. I Čapljina Fest je drugačiji od drugih festivala duhovne glazbe, jer mi želimo da se sve to izvodi uživo. Znači, na licu mjesta, pa su tu moguće i pogreške, ispadanja, nije studijski sniman, nije playback, ni full playback, ni neki drugi, nego jednostavno idemo uživo i postao je jednostavno to brand prepoznatljivi znak za Čapljina, Čapljina Fest. Ima svoje publike, ja bih tako rekao. Dolazili su nam gosti sa strane, i Zagreba, i Čeba Antolić, i još neki drugi koji su. Međutim, cilj nam je bio da ne idemo u ovu neku previše profesionalnu stranu, nego da koliko možemo pratiti sredstvima, a da danemo prostora baš mladim izvođačima. Lijepo, ko pjeva svi puta može. Tako je, to je nama cilj i ono što je cijelu godinu se mladi pripremaju, živi se za taj Čapljina Fest. On je iznikao iz rada sa Franjevačkom mladeži, sa Framom, koja uvijek unosi nešto veselo, nešto svježe, nešto obogaćujuće u svoj duhovni život, ali i svog duhovnog života prema sebi.
ste napomenuli Franje Biško Mladež, bi bilo možda pravo da i nešto o njej kažete. Pa, Franje Biško Mladež kod nas je u Hercegovini uvijek bila prisutna. Evo, spominjao sam Mihra Slavka Barbarića i druge frate koji su radili s mladima. Nije se to tad zvalo Franje Biško Mladež. I mi ne insistiramo na tom nekakvu službenom terminu. Znači, sve ako je nešto službeno, ne mora biti uvijek, zna ukočiti pomalo duh. I želimo jednostavno, svi su mladi, ja bih rekao tako, koji Boga vole i samo se fratimo druže Franjevačka Mladež. Je li neko sad službeno ušao ili nije, to su manje, jer ono što Sveti Augustin kaže, ima ih koji su u crkvi, a izvan su crkve, ima ih koji su izvan crkve, a u crkvi su. Znači, ništa taj nekakav službeni pristup ili službena pripadnost nešto ne donosi ili odnosi. Često zna biti kočnica. I zato kad nama je ovdje u radu sa mladima i Franjevačka Mladež je tu svakako, želje nam je ponuditi mladima mogućnost da sebe izraze na najbolji način i da nešto učine za sebe i da sebi pomognu u ovom vremenu dok su mladi, jer mladost brzo prođe. I zato smo sa niz drugih aktivnosti, osim ove duhovne, molitvene, imamo i cijelu jednu, evo ovdje u blizini naše crkve, kupili smo staru poštu koja je bila raspadana, zgrada stare pošte, i sad je preuređujemo, pomalo, izvana ona još ruina, ali je unutra jedna košnica u kojoj se razne aktivnosti događaju, od pjevanja, sviranja, crtanja, plesa, izložbi i tako dalje, jezika, tečajevi jezika, imamo sad 5 tečajeva jezika, aktualni, do godine će na jesen još novi tečaj. Tako da oko 20 je instruktora angažirano tu, koji neki podučavaju ovo, neki ono, i preko 250 je njih tu uključeno, znači u razne aktivnosti. Mislim da je svakom čovjeku, a pogotovo mladom čovjeku, potrebno dati prostor i mogućnost. I da se on ostvaruje i da ujedno se educira. Uz ono školsko, uz ono službeno, znači ovo neslužbeno. Tako da tu ima svakako određeni rezultat. Vrlo sviđa da tako brinete za njih. Pa to je naša karizma i naša obveza na kraju. Ja nemam svoju obitelj, nemam svoju djecu da bi se brinio za svoju fizičku obitelj, za svoju fizičku djecu. Sva su ta djeca i moja djeca u duhovnom smislu. Svi su ti mladi i moji mladi. I nosim dio odgovornosti za njih. Jer ja uvijek polazim od ovoga u razmišljanju. Najteže mi je kad vidim da se neko drogira, da neko svoj život uništava, vidiš, a nemoćan si mu da se tako izrazim pomoć i ono što možemo činimo, ali ovdje uvijek vodi me jedna misao, kad dođemo sutra pred Božje lice, na Božji sud, ja mogu reći to, nemoj kazati da nisi imao mogućnosti, bilo ti je ponuđeno, ali si ti izabrao to. Jednostavno, učinimo nešto dobro i za njih, ponudimo svim ljudima da mogu nešto korisno za sebe imati. Da ne kaže, niko mi ništa nije ponudio, niko se nije brinuo za mene, nikomu ja nisam bio važan, a ne možeš to reći. Imao si izbora, ti si izabrao to. Točno tako. Sa nama su i gledatelji koji još nisu upoznali Božju riječ. Kako možemo danas svjedočiti za Krista? Pa svjedočiti možemo na razne načine. Evo i ovo što vi radite, i evo je jedno svjedočenje i tekako danas moćno, rekao bih, jer dolazi na stolove, u domove svih ljudi preko tehničkih pomagala koja jesi danas. Ja bih se ovdje osvrnuo opet na našu franjevačku duhovnost i na Svetu Franju. Kada je Sveti Franjo rekao svojim fratima, braći, idemo danas propovijedati, pa su šetali, hodali su cijeli dan kroz mjesta, kroz naselja, skakali, pjevali, družili se, baš kao braća živjeli. I kad se vratili u svoje sklonište, veli jedan od braće Franje, pa Franjo ti reče, idemo propovijedati danas, a mi nismo propovijedali nikom ništa. Veli Franjo, da, mi smo cijeli dan propovijedali time što smo svjedočili svoju radost, time što smo pjevali Bogu.
time što smo jednostavno bili braći. Evo, ne trebamo se previše zamarati nekakvim metodama, metodologijama. Jednostavno živimo evanđelje. Ljubimo Krista. Ljubimo Boga. Budimo sretni što postojimo. Budimo sretni što nas je Bog stvorio. Svaki dan. Budimo sretni što nas Bog voli. I to je jednostavno, budimo sretni da možemo učiniti nešto dobro drugo. Jer, ne zato ja sam dao nešto nekom i sad ja nemam ti 5 eura, 5 maraka, nego sretan sam da sam mogao nekom pomoći. Ako čovjek osjeti tu sreću, život nije matematika. Ima matematike u životu, život nije računica. Jer, što Sveto pismo kaže, blaženije je davati nego primati. I kad čovjek osjeti to blaženstvo, u davanju, ne da mu neko otima. Mi svi kažemo, odbilo mi je toliko od plaće, odbilo mi je toliko, dakle, mi se osjećamo zakinutima. Ali kad čovjek daje osjeca i srca, i bilo da su te male stvari, velike stvari, bilo da su opipljive ili neopipljive, osmijeh, radost, uvijek ljudima znači lijepa riječ, ništa te ne košta, a znači puno. Ja znam, nekada dođeš u obitelji, pa uvijek ono, frate, šta ćeš popiti, čim te možemo počastiti, onda ja stane, ali može, jedan osmijeh. Hvala vam, to je za mene bilo čast, evo, ja sam počašćen vašim osmijehom. Jer to su te male stvari koje život čine uistinu bogate, lijepe, zato ga je, možemo mi razvijati metode, donositi metodologije, ali sve to je teoretski dio. Praktični dio, život je vrlo, vrlo konkretan i aktualan i svakodnevan. Ovdje smo imali prošlo ljeto dosta i sa Floride, jedna baletna skupina američka, mladi ljudi. I između ostalog njihova voditeljica je govorila o svojoj mami, ono što je život. I ona sjeća se kada uvijek riči svoje mame koja zna reći life is too daily. Život je previše svakoga. Treba se ustati, umiti, začešljati, oprati, pomoći drugom da doručak napraviti. Život je svakodnevni i u tom svemu svakodnevno osjetite radost. Ali to može čovjek samo ako ima opet onu vertikalu svoga života, znači povezano s Bogom. Dan mi počinje s Bogom, moj dan će završiti s Bogom. Život mi je počinje s Bogom, a život će završiti s Bogom. Mi smo ovdje putnici, prolaznici, učinimo taj život sebi i drugima ljepši. Veliko puta se i ne sjećamo što postoji najveći čudok koje doživimo svaki dan kod svjetljenice, kad se nam na našim portalima po čitavom svijetu podario Krist. Pa tako je, ali Krist se dariva i ono što Sveti Franjo je uvijek prepoznavao Boga i u crkvu tu ptice. I hvala budi Gospodine po bratu suncu, po sestrici vodi. Znači, sve su Božja stvorenja. Euharistija je kruna svega, vrhunac svega. Ali ako čovjek nije spreman prepoznavati u ovom svakodnevnom, neće onda ni u ovom uzvišenije. I zato Bog je svudje i u ovom ovdje listu. I On je to stvorio. Život je u tom listu. Jednostavno, Bog je život. I On svemu daje život. Nije to panteizam, nego je to jednostavno, da, Bog je svudje i na svakom mjestu, to je ono što mi ispovijedamo i vjerujemo i drugima kažemo. Znači, vidjeti i u osmijehu čovjeku, vidjeti u suzi njegovo, prepoznati i tu patnju, ali i Boga koji je na djelu. I ono je rani koji nosi ranjenik i onom patnju koju nosi paćenik. Dakle, to su sve, ne treba selektirati život. Isus je postao čovjekom, Bog je postao čovjekom. Znači, i smijao se, i patio, i plakao, i radovao, i jeo, i pio, i spavao. Sve su to ono što Sveti Pavao kaže, ma što god činili, činite na slavu Božju. I ako Svetu misu slavi na slavu Božju, prima pričest na slavu Božju, znači, i čitam Sveto pismo, i slušam Sveto pismo, i pjevam, sve to činimo na slavu Božju. I u tom je, ni previše Bog je ovdje, Bog nije ovdje, u ovom je više, u ovom je manje, a Bog je svugdje. Točno tako.
Što bi na kraju emisije potpuno ti kazali našim gledateljima? A što reći? Dragi prijatelji, lijepo je biti živ, lijepo je biti čovjek, lijepo je biti Božje stvorenje i osjećati Boga u sebi, osjećati Boga u drugima. I samo tako možemo biti ispunjeni. Jer ako ja kažem Bog je u meni, a nije u njemu, ili Bog je u njemu, a nije u meni, malo i u meni i u tebi je Bog. U svakom od nas je Bog, jer on nas je stvorio na sliku svoju. I to je jednostavno ono na što je čovjek pozvan otkrivati i Boga u sebi, a onda će ga prepoznati i u drugima. Zahvalio bih se vama na prijemu, pogovoru, lijepim riječima, svjedočanstvima koje ste podijelili sa našimi gledateljima emisije Potpuno ti. Ja nemam riječi, hvala je još premalo, zato ću kazati, neka vam dobri Bog naplati za sve dobro što radite ljudima na nebu i želim vam obilje Božje i blagoslova iz zdravlja i isto i s vašima sobraćima. Pa evo, i vama činimo svi dobro. Dobro je činiti dobro i te male kape dobrote čine jedan veliki slap Božje prisutnosti u ovom našem svijetu. Hvala vama da ste došli i da smo mogli zajedno podijeliti ove trenutke. Hvala lijepo. Dragi gledatelji, u sljedećoj emisiji ćemo predstaviti Franjevački samostan u Mostaru, a sa Gvardijanom Fra Miletom ćemo se posloviti sa lijepim riječima Hvala Isus i Marija. Uvijek bio Hvala Isus i Marija i mili dobro svima. Ponosni zvonici crkve Svetog Franje, o sveti Franjo, čuj molitve naše, usliši vapaje šapinskoga puka, nek mir i dobro nere tvoja teče, o sveti Franjo, zaštitniče grada. Prkosi svima koji zlobi htjeli, a onda Gubčevo šapljinskim stradunom put široki vodi crkvi Svetog Franje. O sveti Franjo, čuj molitve naše, usliši vapaje šapljinskoga puka, nek mir i dobro nerezvo nam teče, o sveti Franjo, zaštitniče grada.